Samom kraju emisije jedan demanti. Prošli tjedan gošće emisije Ruža Tomašić demanti na neke njezine izjave. Dobroslav Paraga, čelnik HSP-a 1861. Vidimo se za tjedan dana. Doviđenja. Molim vas da objavite ovaj ispravak grubih kleveta Ruže Tomašić izrečenih na moj račun u emisiji Nedjeljom u 2, 30. siječnja. S poštovanjem, Dobroslav Paraga. U prošlotjednoj emisiji Nedjeljom u 2 saborska zastupnica HSP-a Ruža Tomašić na moju tvrdnju u TV prilogu da je za ubojstvo Ante Paradžika odgovoran bivši predsjednik Franjo Tuđman reagirala je tvrdnjom da je to ubojstvo odgovaralo jedino meni, pa stoga pred hrvatskom javnošću moram istaknuti sljedeće. U rujnu mjesecu 1991. na poziv gospodina Željka Šelendića, s kojim sam surađivao u obrani Republike Hrvatske, odazvao sam se i u društvu Ante Paradžika i drugih došao u njegovu trgovinu namještaja u Draškovićevoj ulici u Zagrebu. U sporednoj prostoriji dočekala nas je Ruža Tomašić, u to vrijeme šefica osobne straže predsjednika Tuđmana. Tom prigodom kazala je meni i Paradžiku da je Tuđman izdao nalog da nas se likvidira, da se pripazimo koliko možemo i zamolila nas je da nikome ne govorimo o ovome sastanku. Ante Paradžik je nepuna dva tjedna nakon ovog upozorenja ubijen. Umjesto da Ruža Tomašić pomogne državnom odvjetništvu da se razotkriju i kazne preživjeli organizatori ovog zločina, ona pribjegava teškim neistinama, pa pokušava nedužnu krv Ante Paradžika s ruku odgovornih prebaciti na mene, koji sam i sam trebao biti ubijen. Pozivam Ružu Tomašić da se dragovoljno podvrgne zajedno sa mnom u MUP-u testiranju poligrafom, pa bi najšira javnost mogla saznati više tko ovdje laže i kome je stalo da zavjera oko Paradžikovog ubojstva napokon dobije pravedan epilog. S poštovanjem, Dobroslav Paraga, predsjednik HSP-a 1861.